Dobra vijest, barem kratkotrajna za hrvatske zdravstvene osiguranike, da je nađen kompromis i da bi se trebala normalizirati opskrba bolnica lijekovima. Na samom kraju emisije odlazimo u Njemačku, odlazimo u Düsseldorf, tamo nas čeka naš kolega Srećko Matić sa Deutsche Welle-a. Srećko, upravo provjeravaš kakva je situacija u Njemačkoj kada je u pitanju cijepljenje. Hrvatska ima raznih problema, od toga da mladi ljudi dobiju pozive, a neki u 9. desetljeću još to nisu mogli ostvariti. I kako to funkcionira u Njemačkoj? Pa za dolazak na samo mjesto cijepljenja, ja se upravo nalazim ispred regionalnog velikog centra za cijepljenje ovdje u Düsseldorfu na stadionu Fortune koji je pretvoren u mjesto za cijepljenje. Jednostavno se može doći samo s terminom i zato vjerojatno i vaši gledatelji mogu, ja ću se samo za trenutak maknuti iz kadra, mogu vidjeti da ovdje trenutno uopće nema nikakve gužve. U ovom trenutku događa se to masovno cijepljenje, ali uopće ne izgleda kao da je nekakva gužva, jer gužve nema, ljudi ne dolaze prije termina jer znaju da ih unutra neće pustiti, kao što vidite uglavnom dolaze svojim automobilima, rijetko ko dođe tramvajem ili taksijem, jednostavno ih neće pustiti unutra ako nemaju svoj termin, samo oni koji imaju termin onda dođu i onda postoji određena procedura kako se to unutra odvija, znači po prioritetnim grupama, ukoliko netko od tih ljudi iz prioritetnih grupa ne može ili iz nekog razloga ne želi se cijepiti, onda jednostavno idu dalje po prioritetnim grupama, nema preskakanja, postoji određeni sustav, bilo je velikih problema na početku sa organizacijom, pogotovo dok cjepivo nije došlo u većim količinama, ali čini mi se da je sada posljednjih dana ta poznata njemačka mašinerija se ponešto malo zahuktala i da stvari sada relativno solidno funkcioniraju. Međutim, i Njemačka nije lišena ogromnih svađa oko toga kojim mjerama pokušati usporiti barem pandemiju. Ponovno sukobi političara međusobno, ali političara i znanstvenika oko toga kakav vam lockdown treba. Pa to je stari problem u Njemačkoj, postoji jaka frakcija onih koji zastupaju totalno tvrdi lockdown i to na nekoliko mjeseci. To su ljudi koji uglavnom se zalažu za politiku, takozvanu politiku nul COVID, znači da uopće nema COVID-a, da se iskorijeni kompletno COVID. Ovi drugi naravno pitaju se li to uopće smisleno ili uopće moguće iskorijeniti totalno pandemiju, da uopće nema tog virusa, da nema novo inficiranih slučajeva u društvu i koja je naravno cijena tog totalnog lockdowna koji zagovaraju iz prve skupine. To su dva mišljenja koje se suprotstavljaju. I postoji naravno pokušaj pronalaženja nekakvog konsenzusa. Taj pokušaj pronalaženja konsenzusa posljednjih mjeseci baš i nije bio pretjerano uspješan, jer ono što bi se dogovaralo na tim sastancima savezne kancelarke sa premijerima i premijerkama saveznih zemalja, oni bi se recimo danas dogovorili recimo u 5-6 popodne i onda sutra ujutru svaka savezna zemlja bi praktički radila ono što želi, sudovi bi obarali određene mjere, tako da uopće nije bilo zajedničkog cilja, nije bilo zajedničkog puta, nije bilo zajedničke politike i građani su se na koncu pitali što se gdje zapravo može, što se gdje ne smije raditi, tako da su te mjere zapravo posljednjih mjeseci, cijeli ovaj lockdown preko zime, ovo već čini mi se peti mjesec da smo u nekoj vrsti lockdowna, nisu rodili plodom i zbog toga upravo sada i savezna vlada mijenja taktiku, usvojen je taj postrožen zakon o obrani od infekcija, tako da savezna vlada sada ima veće ovlasti ili bi trebala dobiti ako se bude to usvojilo i u parlamentu, tako da može sama usvajati neke mjere, a u slučaju nužde i povući takozvanu ručnu kočnicu ako bi incidencija porasla na iznad 100 i onda te mjere ne bi bile preporuka, već bile obavezne. U takvim okolnostima Njemačka se također priprema za izbore. Vrlo je dinamično. S jedne strane, čini mi se da je najvažnija vijest ta da je AfD, radikalno desna stranka, sada i službeno zaključila da će se zalagati za izlazak Njemačke iz Europske unije. S druge strane, u CDU-CSU, uniji koju smo skloni doživljavati jednim homogenim akterom na nacionalnoj političkoj sceni, trzavice oko toga tko će biti kandidat za kancelara. Upravo tako, Domagoj, to homogeno možeš slobodno zaboraviti, mogu i gledatelji zaboraviti jer to su zapravo dvije samostalne stranke koje zapravo jako dobro surađuju, zajedno nastupaju na izborima i zajedno nominiraju na koncu konca i svoju osobu, svog kandidata za kancelarku, odnosno kancelara. Bilo je određenih trzavica u prošlosti, jednom se dogodilo da su čak i raskinuli taj savez. Ovaj put se zapravo događa ono što nitko od njih nije želio, nitko u Njemačkoj zapravo nije mogao očekivati da će se dogoditi. Zapravo prije dvije i pol godine Angela Merkel je rekla da se povlači iz politike, da više neće kandidirati za dužnost savezne kancelarke. Na kraju se povukla i sa dužnosti šefice CDU-a, znači na onom čuvenom stranačkom kongresu u Hamburgu. I te dvije i pol godine CDU i CSU još uvijek nisu uspjeli pronaći adekvatnog kandidata ili kandidatkinju koji bi mogli eventualno naslijediti Angelu Merkel na kancelarskoj dužnosti.
sada imamo zapravo jednu veliku bitku koja je polako eskalirala zadnjih dana između šefa CDU na jednoj strani Armina Lašeta i na drugoj strani Markusa Zedora, šefa CSU-a, koji je također rekao da ima ambicije za kancelarsku dužnost. Na jednoj strani Lašet, koji svoju politiku temelji na politiki integracije, suradnje, dijaloga. Na drugoj strani jedan dosta energičan mlađi političar Markus Zeder, koji po mom mišljenju, iako ne dobije tu kandidaturu i ako ne bude nominiran, pobjednik zapravo ovog cijelog, cijele ove prepirke koja se događa zadnjih dana, jer on zapravo povećao svoj rating i u njemačkoj politici i ukoliko sada ne bude kancelarski kandidat, bit će najkasnije vjerojatno na sljedećim izborima. On je jako popularan u njemačkoj javnosti i većina birača, čak i unutar CDU-a, smatra da bi on bio puno bolji izbor. Čovjek koji jako dobro prodaje svoju politiku i kojeg se zapravo već godinama vrti jedna mala anegdota, samo na brzinu ću ispričati. Čovjek za kojeg kažu u Njemačkoj da bi pseću hranu mogao prodati kao Zahert Ortu. Što se AfD-a tiče, što ovo formalno usvajanje ovako radikalnog programa znači? Pa znači za to da su jednostavno unutar AfD-a oni umjereni izgubili bitku, barem za sada. Jer AfD je zapravo bio na putu da se koliko toliko etablira kao relativno umjerena stranka, naravno sa primjesama ekstremističke ideologije i retorike koje jednostavno ne može se izbjeći u jednoj takvoj stranci koja djeluje na krajnjem desnom rubu političkog spektra. Međutim, oni koji su pokušali eliminirati te ekstremističke elemente i ekstremističke zahtjeve stranke morali su priznati svoj poraz na ovom stranačkom kongresu. Upravo jedan od glavnih zahtjeva, taj koji si spomenuo, izlazak Njemačke iz Europske unije, čak i u AfD-u ima jako puno onih koji znaju da Njemačka profitira jako od Europske unije i da bi to zapravo, ukoliko se jednog dana stvarno dogodi, a za sada nije uopće realno da će se dogoditi, pogotovo ne da će AfD doći na vlast, da bi to bilo jako pogubno za njemački prosperitet i prosperitet njemačkih građana. Čini mi se da ovakva radikalizacija svakako znači i jedno zatvaranje AfD-a u jedan uži krug potencijalnih podržavatelja na izborima. Srećko, hvala ti na ovoj analizi. Srećko Matić, novinar Deutsche Welle-a, javio nam se iz Düsseldorfa.